Ine još u listicu, da li ostane prijavio premijer nekoliko puta poziva na to? Mislite li da će se to dogoditi prije nego što ih smijene i može li hrvatska vlada smijeniti bez da im se isplate ove basnoslovne odštete? Što se tiče te nesretne epizode sa hrvatskim članovima uprave Ine, ako vlada ne bude imala dovoljno jake argumente da ih prisili, kako se to kaže, da im zavrne ruku, nema ništa od toga. Dakle, sumnjam da će oni podnijeti ostavke, jer da se smatraju odgovornim, a jesu, trebali su to napraviti već prije. A i nadzorni odbor bi trebao isto podnijeti ostavku. A što se tiče imenovanja nove uprave, kao što vidimo, već je jedan odustao. Kako bi se ono reklo, a je im traje. To samo pokazuje sad već epsku nesposobnost Vlade Republike Hrvatske u izboru kadrova i epsku sposobnost kadrova koju je izabrala Plenkovićeva vlada za sudjelovanje u korupcijskim aferama. Vidjelo se jučer da je vlada predlaže Saboru da će predložiti rješenje cjelokupnog vijeća HERA-e. Može li to biti točka na ovu aferu? Dakle, smjena uprave INE plus smjena HERA-e i to je to. To može biti samo jedna od točaka na ovu aferu, ali ova afera ne zaslužuje točku nego nekoliko uskličnika i kad se riješi određeni broj upitnika, kad ste se već tako izrazili. Ali da ne ostane u zraku, vlada je odlučivala o izvješću HERA-e samo zato što je oporba potpisima tražila da to dođe na plenarnu sjednicu ovaj tjedan. Jer da toga nije bilo, moglo je to izvješće i HERA po njima stajati dok se sve rafinerije ne zatvore, da se tako izrazim. Prema tome, čini mi se da je ovaj puta oporba prisilila vladu da se izjasni o izvješću HERA-e i da je vlada stjerana u kut i da se nije mogla drugačije izjasniti. Tako da i to kvazi žrtvovanje je isto, kako šahovskim rječnikom rečeno, isforsirani potez. Danas Nacional donosi nove optužbe na račun premijera vezano uz prodaju nafte Mađarima. Mislite li da je išto od ovo bilo moguće bez da toga HDZ-a i Vlade? Cijela afera. Ja sumnjam da bi ministar Čorić samoinicijativno, bez konzultacija, napravio takav krupan korak kao što je bila ono pisana uputa članovima nadzornog odbora INE. Dakle, sklon sam vjerovati da je predsjednik vlade znao za tu odluku. Ali nije slučajno da u riječi istina ima i ovaj slog INA. Evo, što se tiče INE, zanima nas istina. Hoćemo li kad dođeći? A zato su tu oporbeni zastupnici na tome inzistiraju. Recimo, to bi bila jedna idealna tema za istražno povjerenstvo. Idealna. Nije još otvoren postupak, a ima se tu šta pitati i šta odgovoriti. A hoće li SDP onda predložiti osnivanje istražnog povjerenstva? Ako drugi klubovi budu dijelili moj stav, i ako članovi mog kluba budu dijelili moj stav, onda hoćemo. Znači, da sam to pričate, samo vi niste razgovarali? Pa, ovo je objavljeno prije 2 sata, 3 sata. Ne, ali afera već traje. Ali ovo, dakle, ovdje se konkretno radi o tome da ima sastanak gdje je bilo 5 svjedoka i gdje je jedan spreman nešto reći na sudu. Dakle, što se tiče suda, u to ne ulazimo. Ali što se tiče političke dakle, arene, to bi trebalo utvrditi točno što se desilo. Evo, kad premijer dođe na posao, da se on o tome očituje. Može i ovako, preko Twittera, Facebooka, Instagrama, već koje servise koristi. Možete još samo kratko prokomentirati ovu cijelu situaciju u kojoj jedan novo predloženi član odustaje prije nego što je to došlo i na samu sjednicu. Vidjeli smo dakle kako se prošlo sa ovom garniturom članom uprave INE. Postoji li možda neka bolja metoda za odabir članova tako uprave, tako važnih strateških kompanija od toga da se ne uprave? Nema dovoljno dobre, znanstveno utemeljene metode koja može pokriti minuse nesposobnosti korupciju ove vladajuće garniture. Dakle, ne postoji za njih bolja metoda. Nema je. Još ako možemo samo komentirati, jučer je premijer Plenković ponovno kazao te svoje teze o značajnoj radikalizaciji unutar društva. Optužuje i dio oporbe i predsjednika Milanovića
da izrugivanjem takvih teza zapravo dodatno si umrežnju prema HDZ-u i potpirali takvu zapaljivu atmosferu. To služi za postizanje jedinstva partije prema unutarnjim i vanjskom neprijatelju. To smo već viđali. Dakle, to sad predsjednik Vlade radi, u tome ima određene vještine da pokušava sa teme INE skrenuti na temu radikalizacije. I to je to. Dakle, on to radi, na nama je da to prokazujemo. Ali i da ovoga uvijek spominjemo da je duh iz boce radikalizacije spušten negdje 2014. što se podudara sa dolaskom gospodina Karamarka na čelo HDZ-a. To je to. Dakle, od tog trenutka, a kako sam bio u Vladi, znam gdje su, kako se u stvari ljudi osjećaju kad im dođu šatori pred ministarstvo i plinske boce na ulici. Ako možeš samo kratko vezano za sjednicu odbora, Nikola Grmoja iz Mosta, kako ste shvatili, ponovno pozvao lijevi dio opozicije da ne sudjeluje više ustavnim promjenama, vis-a-vis i ove mega afere u INI, da se od toga odustane od ovakvih razgovora s HDZ-om, kako je došao? Pa neću ja s kolegom Grmojom polemizirati putem medija. Dakle, što se tiče prijedloga ustavnih promjena, otvorena je procedura. Da bi se odluka donijela, treba 2/3, a bez bilo kojeg dijela oporbe nema 2/3. Ako se odluka ne donese, onda od toga nema nikakve štete. A ako se odluka donese, to znači da je dogovorena i da je postignut visok stupanj suglasnosti i da je onda vjerojatno dobra za Hrvatsku. Prema tome, ja nema tu bojazni. Evo, možda za kraj večeri, predsjednik Vlade u svojoj izjavi aludirao na to da mu je Krešo Beljak pucao na vrata, odnosno tražio vlast nakon lokalnih izbora, da sudjeluje, da participira. Jel vam Krešo Beljak dao izjavu o tome? Je, što vi mislite, li to istina? Nije on bio toliko precizan oko toga, mislim, kako to poruku šalje članu oporbe? Dobro, imamo mi u oporbi ovi koji su već bili u vlasti u HDZ-u, nek su bili ministri u HDZ-u i vladama, tako da što se tiče oporbe, ja bih govorio o gospodinu Beljaku. Dakle, što se tiče toga, u ovom trenutku sam više sklon vjerovati gospodinu Beljaku nego premijeru. To je to, a ako postoji nešto što premijer zna, mi ne znamo, dok to ne učini vidljivim, vjerovat ćemo onda više Krešu Beljaku.